Svakog tjedna donosimo sve aktualnosti iz Požeško-slavonske županije. Samo na Laganiniju. Glas županije. Dragi slušatelji, dobrodošli u današnji Glas županije. Općina Velika nedavno je obilježila Dan općine i blagdan svog zaštitnika Svetog Augustina. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća dodijeljena su i priznanja najzaslužnijim institucijama i pojedincima. Svečanoj sjednici prethodilo je otvorenje turističko-informativnog centra s turističkim uredom u nazočnosti brojnih uglednih gostiju i prijatelja općine, kao i predstavnika lokalne, regionalne i državne vlasti. U prigodnom obraćanju načelnik Robert Hoffman izrazio je zadovoljstvo realizacijom niza važnih infrastrukturnih projekata. Pokrenute su, ali i završeni brojni projekti. Završena je izgradnja turističko-informativnog centra u Velikoj, a smatram da će isti dati dodatni impuls razvoju turizma u Velikoj. Završili smo rekonstrukciju bivšeg starog vrtića, te je time povećan kapacitet dječjeg vrtića, no ni time nismo zadovoljili sve potrebe. Stoga smo u suradnji sa osnovnom školom Ivan Goran Kovačić Velika, odnosno Požeško-slavonskom županijom, pripremili projekt preuređenja područne škole u Radovancima za potrebe dječjeg vrtića, te isti prijavili na program nacionalnog oporavka i otpornosti. Ovdje želim naglasiti da nam je odobren nastavak provođenja projekta i poslijepodne u vrtiću, čime je omogućen nastavak rada vrtića u poslijepodnevnim satima, te smo postavili pametne ploče i interaktivne stolove za rad u istom. Završena je rekonstrukcija zgrade nogometnog kluba Sloga i Strinkove i uređenje okoliša. Također je uspješno završen projekt prekogranične suradnje pod nazivom Panona Net, gdje je uređen most u naselju Markovac, te je izgrađen novi most, povučne staze, odmorište i vidikovac. U naselju Biškovci izgrađen je novi most, pješački most u Travničkoj ulici u Velikoj, te i ostalih mostova je bila obnova i farba. Skrbimo o društvenim i vatrogasnim domovima, grobljima, zelenim površinama i nerazvrstanim cestama. Započeli su radovi na poduzetničkoj zoni Velika, gdje je završena prva faza i pokrenuta druga, te smo odobrenjem financiranja kroz program podrške gospodarskoj revitalizaciji Slavonije, Baranje i Srijema zatvorili financijsku konstrukciju, pa je omogućen završetak svih radova. Sama zgrada poduzetničke zone je popunjena, a do sada su prodani 3 od 5 zemljišta unutar same. Također želim napomenuti da smo pripremili dokumentaciju za cestu unutar poduzetničke zone, te da je isto dobili potporu od Ministarstva prostornog uređenja i državne imovine. Kada se uredi zgrada poduzetničke, a očekujemo da će se isto urediti kroz 2 mjeseca, te svih 7 unutarnjih korisnika započne s radom i s vanjskim tvrtkama koje će raditi, očekujemo 100 do 150 zaposlenih unutar same zone. Započeli su i radovi na unutarnjem uređenju općine Velika, koji su financirani kroz program održivog razvoja lokalne zajednice. Završetkom unutarnjeg i vanjskog uređenja zgrade, cilj je preseliti ured same uprave u zgradu koja je bila. Sam stadion u kojem se sada nalazi općina želimo preurediti kako bi dobili vrhunski trening centar koji će služiti za pripreme nogometaša te ostalih sportaša. Tako smo već u pripremi dokumentacije za buduće natječaje, spremna je dokumentacija za novi teren s umjetnom travom, a sve to naravno će dobiti na važnosti otvorenjem hotela. Također radimo na pripremi projektne dokumentacije za atletski stadion sa pratećim sadržajima na kraju osnovne škole na školskom igralištu u Velikoj u suradnji sa Požeško-slavonskom županijom, a izgradnjom istog dobili bi se vrhunski uvjeti za razvoj školskog, amaterskog, ali i profesionalnog sporta, te bi isti služio kao dodatna ponuda za sportski turizam. Završene su radove na aglomeraciji Požega Velika, čijim su završetkom naselja Trenkovi i Trnovac dobili kanalizacijsku mrežu. Zajedno sa Žucom izgrađena je pješačka staza u naselju Trenkovo u ulici Vladimira Nazora. Od redovitih aktivnosti želim naglasiti da je općina kao i dosadašnjim godinama brinula o studentima i učenicima. Tako je dodijeljeno više od 60 učeničkih i studentskih stipendija, te su kupljeni radni materijali za sve učenike škole u Velikoj te i Trenkovo. S ovom mjerom ćemo naravno ići dalje. Redovno isplaćamo naknade za pomoć obiteljima prilikom rođenja djeteta, a nastavili smo i sa potporama za gospodarstvenike. Mjere pomoći gospodarstvenicima i OPG-ovima daje određene rezultate, posebno ona koja se odnose na turizam, koja se dodjeljuje za povećanje smještajnih kapaciteta, što nas iznimno raduje. Naravno da ćemo nastaviti i s ovim mjerama. Kao novost uveli smo i mjeru poticanja stambenog zbrinjavanja mladih na području općine Velika, te ćemo početkom rujna raspisati natječaj za korištenje mjere. Želim bih naglasiti da imamo dobru suradnju i sa udrugama na području općine Velika, te da podržavamo i podupiramo njihovo djelovanje.
Pokušavamo ravnomjerno brinuti o svim našim mjestima, iako smo prilično raštrkani, što nam dodatno otežava. No pokušat ćemo svakom mjestu omogućiti ono osnovno što bi trebalo imati u vremenu u kojem se nalazimo. Posebno mislim na kanalizacijsku i plinifikacijsku mrežu, a nadam se da će napokon i započeti radovi na aglomeraciji Kutjevo Velika. Iako sam se nadali da će završetkom pandemije krenuti malo lakše razdoblje, rat u Ukrajini donio je nove probleme. Oni su se najviše razlili na cijeni energene, tako da su se u to stručili. Pred nama je zahtjevno razdoblje, ali vjerujem da ćemo uspjeti. Mogu samo još reći da smo povukli još puno stvari i izmjena o kojima ćemo pričati kad budu gotovi. U ime općina i gradova s područja Požeško-slavonske županije nazočnima se obratio načelnik općine Jakšić Ivica Kovačević. Poštovane dame i gospodo, već tamo na otvaranju turističkog informativnog centra mislim da je puno toga rečeno, da bez obzira i na onu središnju vlast u Zagrebu, općine i gradovi, bar na našem području, već dugi niz godina surađujemo intenzivno, kako preko komunalnih poduzeća, preko firme Tekija, preko komunalca. Evo, zajednički smo se udružili i osnovali turističku zajednicu koja, mogu reći, ne zato što smo i mi članovi, jako lijepo funkcionira i mislim da ćemo u budućnosti još više razvijati niz projekata, a i mi, općina moja, koja nije baš razvijena turistički, ćemo se ugledati na općinu Velika i nastojati unaprijediti i one djelatnosti koje trenutno kod nas nema, to je upravo taj turistički paket mjera. Mi ga već predviđamo u svojim projektima i ja vjerujem da će se isto kako se to krenulo u Kaptolu, Brestovcu, da će i kod nas pomalo zaživjeti. Što da kažem za općinu Velika i njihove vijećnice i vijećnike i kolegu načelnika, predsjednicu vijeća, nego na danu općine sve najbolje, a ne samo to, nego stvarno, evo, vidi se niz pomaka, upravo kako je kolega rekao, puno, da kažem, neću reći problema, to ću prvo nazvati naših zadataka i za budućnost i ciljeva koji pomalo se otvaraju i proširuju i zahvaljujući vašim gospodarstvenicima koji vas prate, isto tako i sa razvojem turizma i obnove toplica u Velikoj, mislim da vam se otvara velike mogućnosti, veliki prostor za još brži razvoj i razvitak. A problematika koja nas sve tišti, razvoj i unapređenje komunalne infrastrukture, to svi srećemo, nikad novca nije dovoljno, ali vjerujem da i u budućnosti će doći napokon, osim ovih izvedenih projekata u sklopu aglomeracija Požega, da će i aglomeracija Kutjevo Velika doći na red i krenuti intenzivno u opremanje, izgradnju i svih drugih naselja. Što reći, sličnu problematiku vidim i kod kolege, problem je evo vrtić koji je i vaš nedavno izgrađen, dograđen, otvoreno, izdvojeni objekat, sve nas to čeka u budućnosti, ali pored toga vi imate, hvala Bogu, i dom za starije osobe i u našim općinama je nužno, potrebito, a vjerujem i na tom planu da će kolega poraditi, proširiti onaj dio zajedno sa županijom i državom, da se poveća kapacitet za smještaj i nas koji ćemo ubrzo biti u potrebi za tim. Stoga iskrene želje i čestitke na radu dosadašnjem, na razvoju vaše općine u ime svojih kolegica i kolega, a osobno se stavljam na raspolaganje u potrebi u svakom trenutku. Nazočnima se potom obratio i ravnatelj uprave za financije i IT sustave u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Davor Huška. Dobar dan svima. No, da krenemo sa optimističnim i pozitivnim stvarima na tragu i ovog današnjeg događanja otvaranja turističkog infocentra. Čestitam vam i na ovom projektu i Hrvatskoj turističkoj zajednici, ekipi iz općine Velika i dečkima načelnicima koji su prepoznali sustav udruživanja manjih jedinica lokalne samouprave na nekim drugim razinama, ali u ovom slučaju i udružili se u Zlatni papuk turističku zajednicu koja pokriva područje 4 općine naše županije. Od direktora Tome čuli smo jedan sjajan presjek
dosadašnjih aktivnosti, ali i potencijala i turističkih proizvoda koji su na tržištu ponuđeni u jednom skromnijem obliku do sad sa područja naše županije, prvenstveno sa područja ove četiri jedinice lokalne samouprave, ali i o potencijalima koje ove četiri općine imaju od Miletovog željeznog doba tamo u općini Kaptol, pa do ovih sjajnih projekata u Parku prirode Papuk koji su evo u punom jeku, zahvaljujući ravnatelju i njegovoj ekipi ovdje, a koji su u velikoj mjeri mudro financirani iz projekata i fondova Europske unije. To je jedan konkretan projekt, a nastavno na njega odmah jedan prijedlog. Definitivno nedostaje nam kadrova visoko obrazovanih, educiranih na području turizma i tu se otvara jedna sjajna prilika, evo zahvaljujući dekanu Borislavu Miličeviću koji je potakao osnivanje i uspio osnovati Fakultet turizma i ruralnog razvoja u Požegi i ponuditi mogućnost da se upravo takvi kadrovi školuju ovdje kod nas u Požeško-slavonskoj županiji. Uz ovo što je načelnik Hofman rekao, a i vi ostali imate takve programe i gradovi i općine, stipendiranja studenata deficitarnih kadrova na području svoje jedinice lokalne samouprave, upravo sad je prilika da se takvi potencijalni kadrovi pošalju na stručno obrazovanje, na visokoškolsko obrazovanje, na sveučilište Josipa Jurija Strossmayera koji ima svoj fakultet ovdje kod nas u Požegi i da u kratkom vremenu dobijete stvarno vrhunski obrazovane stručnjake za područje turizma i ruralnog razvoja. Evo koliko znamo dekana, upisi su u tijeku, pa dragi prijatelji, to je jedna prilika koju je šteta propustiti. Ima mladih ljudi koji su skloni turizmu, koji imaju određena predznanja, sad je prilika da ih educirate na jednoj višoj, visokoj, stručnoj razini. No, da se vratim na kuću iz koje dolazim, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije i ministricu Tramišak i njena razmišljanja o Slavoniji, pa evo već jedan veliki pokazatelj ove godine je raspisan javni poziv i ugovoreno je 180 miliona kuna vrijednih projekata na programu gospodarske revitalizacije Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema. Mogu reći da je Požeško-slavonska županija, kad bi gledali po veličini broju jedinica lokalne samouprave i stanovnika, tu definitivno u ovih pet slavonskih županija slavodobitnik sa projektima koji će doprinijeti upravo zapošljavanju i gospodarskoj revitalizaciji naše županije, a među njima i projekt gospodarske zone što smo čuli od načelnika Roberta. To su projekti koji život znače na ovim područjima, koji su jedna baza za zapošljavanje i koji su temelj za dalje širenje, nadogradnju na područjima razvoja društvene, komunalne infrastrukture i definitivno turizma koji se sve više nameće kao jedna niša interesantna za ulaganje. Vidimo to po brojnim OPG-ovcima, vidimo to po ovom investitoru kojeg ste uspjeli dobiti na veličke bazene u perspektivi na velički hotel i sve ostale aktivnosti koje ove četiri općine već provode cijeli niz godina u tom segmentu. Ja vam želim puno uspjeha upravo u tom promišljanju, razvijanju turističke ponude, turističkih atrakcija koje definitivno kod nas nedostaju ovdje, bogate etno gastronomske ponude i samo naprijed u tom daljem razvoju. Prije dva dana Europska komisija odobrila partnerski sporazum za novu financijsku omotnicu za Republiku Hrvatsku koji je kreiran naravno u našem ministarstvu što mu je core business i kojim je odobreno više od 9 milijardi eura do 2027. godine. 9 milijardi eura za područje Republike Hrvatske, za gospodarstvo, za komunalnu, za prometnu, za društvenu infrastrukturu, gdje su posebno po prvi put ove godine upravo na inicijativu Ministarstva regionalnog razvoja gotovo u svim segmentima od zdravstva, gospodarstva, turizma posebno odvojena sredstva i niše, znači za financiranje projekata sa područja posebne državne skrbi, kako smo ga nekad zvali, a danas potpomognuti područje, znači jedinice lokalne samouprave prve do četvrte skupine razvijenosti ili nerazvijenosti, a takvih je 9 od 10 na području Požeško-slavonske županije.
Upravo na tragu ovog što je načelnik govorio i što su dečki prije njega ovdje u općini pripremali, radite dalje na projektima gospodarske infrastrukture, pripremajte projekte, natječaji se očekuju već krajem godine, a pravi bum bi se trebao dogoditi 2023. godine. Mi smo u prvih 15 zemalja kojima je odobren partnerski sporazum, prvi je odobren u svibnju, mislim, Talijanima, evo već u kolovozu je odobren i Republici Hrvatskoj i to govori da smo sazreli za konzumaciju tih ogromnih europskih sredstava, a nama lokalno, gradovima, općinama, bolnicama, školama, vrtićama, ustanovama, u kulturi, u prirodnoj baštini je da kreirate, pripremate projekte i spremno dočekate tu ogromnu lovu koja nam se nudi iz fondova Europske unije. Evo, na tom tragu još jednom vas pozdravljam, čestitam načelniku njegovoj ekipi, čestitam vam u svoje osobno ime i u ime ministrice Tramišak dan općine Velika. Laganini, glas županije. Svakog tjedna donosimo sve aktualnosti iz Požeško-slavonske županije, samo na Laganiniju, glas županije. Dragi slušatelji, dobrodošli natrag u ovo tjedni glas županije. I dalje je tema nedavno svečano obilježen dan općine Velika. Nakon što smo čuli načelnika Hofmana, te njegove uzvanike, načelnika općine Jakšić Ivicu Kovačevića i ravnatelja uprave za financije i IT sustave u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije Davora Hušku, poslušajmo što je na svečanoj sjednici poručio izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske i zamjenik županice Požeško-slavonske županije Ferdinand Troha. Općina Velika je zbog svojih ljepota i gospodarskog potencijala biser u kruni naše Požeško-slavonske županije. Park prirode Papuk sa svojim prirodnim ljepotama, vodnim potencijalom, mineralnim bogatstvima, termalnim izvorima uz vinorodne obronke i plodnu ravnicu naše Zlatne doline krasi ovaj ponosni slavonski kraj. Oduvijek su ovdje živjeli i djelovali ponosni i časni ljudi. Tako je i danas, kad svjedočimo ravnomjernom razvoju općine, a što smo malo prije čuli u izlaganju gospodina Hofmana. Kad svjedočimo podizanju standarda u komunalnoj infrastrukturi, razvoju predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja, razvoju športa, kulture, društvenog života uopće. Ovdje djeluju brojne udruge koje su u harmoničnom odnosu sa općinom, sa njenim načelnikom i predstavničkim tijelima. Veseli i privatna inicijativa koja općinu Velika također stavlja u fokus na turističkoj karti Hrvatske. To je svakako velika gospodarska prilika za cijelu Veliku, ali i za našu Zlatnu dolinu i Slavoniju. Konačno, uz želje za svekoliki razvoj općine Velika, prenoseći čestitke gospodina Andreja Plenkovića za dan općine nebeskog zaštitnika Svetog Augustina, čestitajući dan općine vama načelnič i predstavničkom tijelu Sanju Marijom Sikirić, koristim priliku da svim vijećnicima i svim žiteljima općine čestitam njihov dan, a isto tako i koristim priliku da svim nagrađenima koji će uskoro primiti nagrade isto tako čestitam. Na samom završetku svečane sjednice nazočnima se prigodno obratila i izaslanica predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, pomoćnica predsjednika Republike za ekonomiju, magistra znanosti Martina Ciglević. Srdačno vas pozdravljam u ime predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, te vam svima s velikim zadovoljstvom prenosim njegove čestitke u povodu dana općine Velika, kojima se i osobno pridružujem. Dan općine prigoda je u kojoj treba govoriti o uspjesima, dijeliti nagrade i priznanja i s optimizmom gledati u budućnost. Taj dobar običaj zadržavate i ove godine po mnogočemu drukčije od prošle. Važno je prepoznati i izazove današnjeg vremena u svijetu suočenim s višestrukom krizom. U vremenu vrtoglavog rasta cijena, energije i hrane s jedne strane, te suše i smanjenih
poljoprivrednih prinosa s druge, čuvanje autohtonog povijesnog nasljeđa i tradicijskih vrijednosti na kojem se zasnivaju na očuvanju vrijednosti prirodnih resursa. Predsjednik Republike potiče stoga da se vodi računa o održivom razvoju, da se čuvaju vrijednosti prirodnog i kulturnog nasljeđa u korist cjelovitog razvoja Republike Hrvatske i njezinih građana. Pripremajući se za ovaj posjet, našla sam razne podatke o povijesti vašeg mjesta i općine, o prirodnim ljepotama i velikim razvojnim potencijalima. Koliko je važno što bolje iskoristiti ih, na to prije svega upućuje naša demografska situacija. Predsjednik Republike često ističe potrebu trajnog i snažnog zauzimanja države za sve ono što su naše vrijednosti, posebice naglašavajući važnost što boljeg iskorištavanja europskih fondova za unapređenje gospodarstva i poboljšanje komunalnog, obrazovnog, zdravstvenog standarda, što u konačnici znači bolji život i ostanak ljudi u svom zavičaju. U svim vašim razvojnim nastojanjima uvijek ćete imati potporu predsjednika Republike, u čije vam ime, a također i osobno još jednom srdačno čestitam Dan općine i želim mnogo uspjeha u budućem razvoju. Ujedno u njegovo ime i osobno srdačno čestitam svim dobitnicima nagrada i priznanja sa željom da one svima budu poticaj za nove uspjehe i daljnji napredak. Hvala na pažnji. I evo došli smo do kraja današnjeg Glasa Županije. Još jednom koristimo priliku da općini Velika čestitamo njen dan i blagdan svetog zaštitnika svetog Augustina. Laganini, Glas Županije.